Ima ljudi koji čitav dunjalučki život provedu tražeći samo i isključivo tijelu svome zadovoljstvu. Ima ljudi koji traže u ovom životu dunjalučkome zadovoljstva još. Oni ne nalaze zadovoljstvo u odricanju, u iftarskoj sofri, na primjer. Za njih nije zadovoljstvo usrećiti siromaha. Nije im zadovoljstvo da roditelji s njima zadovoljni budu. Nije im zadovoljstvo dijete svoje na seždi vidjeti. Ko dopusti da ga prohtjev i strast kroz život vodi? Ko dopusti da nad njim prohtjev njegov gospodari, na sudnjemu danu prestrašen će biti? O čovječe, boj se dana sudnjega ovdje, pa ćeš kad tamo dođeš biti siguran, živjet ćeš u miru. Ima ljudi koji ne biraju sredstva kako da dođu do egzistencije, kako da se zbrinu, kako da do tih dunjalučkih dobara dođu o njima. Poslanik Muhammed alejhiselam kaže: ko se pred bogatašem ponizi zbog njegovoga bogatstva, Allah dželešanuhu će učiniti da mu neprekidno pred očima bude siromaštvo. Zar bi se ti, o mu'mine, ponizio zbog onoga što na tabut kad dođeš neće vrijediti ništa? Zar bi se ti, o najljepše Allahovo dželešanuhu stvorenje, ponizio zbog jednoga ručka? Zar bi se ti, kojem su meleki seždu učinili, ponizio, pohlepi dopustio da te u vječito siromaštvo odvede i u vječnu patnju smjesti? Poslanik Muhammed alejhiselam je rekao: ko bude tužan zbog dunjaluka, on se srdi na Allaha dželešanuhu. Ko se tuži na nevolju, on se žali na svoga gospodara. Ko griješi smijući se, ući će u džehennem plačući. Kome je sve jedno odakle mu dolazi opskrba, Allahu dželešanuhu će biti sve jedno na koja će ga vrata u džehennem uvesti. Ko se ponizi pred bogatašem, Allah dželešanuhu će učiniti da mu pred očima vječno bude siromaštvo. Uzvišeni Bože, pomozi nas da ponosno, vjernički, tebi robujući dunjalukom hodimo. Amin.